Nakon Rovinja, Siniša Čular, zagrebački akademski slikar, još je u Istri. Sada u Pulskoj galeriji Milotić izlaže 30 ulja na platnu. I dalje ostaje vjeran abstrakciji koju odabire kao umjetnički rukopis kroz koju, kako kaže, promatra svijet. A taj svijet na platnima izgleda lirski, meditativno, monokromno. U reljefnim nanosima boja autor ispisuje svoje osjećaje, trenutke, dio sebe. Bez obzira što bi rekao za svoje razmišljanja o nekakvim svjetskim problemima ili svojim vlastitim problemima, ne bi rekao baš da je to nekako oličenje događaja koje se zbiva trenutno, nego jednostavno dio mene koji sam htio prenijeti kroz svoju profesiju, kroz slikarstvo. A u svom stvaralaštu tijekom 15 godina Čular kontinuirano radi na redukciji forme u korist čistog slikarstva. Služići se znanjima stečenim dok je radio kao konzervator i restaurator, stvarajući neku svoju apstraktno-lirsku likovnu poetiku.